Lijepe hotelske interijere uglavnom vežemo uz godišnje odmore i poslovna putovanja. Teško nam je ugodan hotelski ambijent vezati uz obavljanje zdravstvenih usluga. Danas vam predstavljamo priču u kojoj je to uspjelo. Što nudi ovaj jedinstveni program koji korisnici Merkur osiguranja mogu koristiti u hotelu Marvi u sklopu svoje police dodatnog zdravstvenog osiguranja? Prije svega voljela bih istaknuti kako smo iznimno ponosni i sretni što smo upravo hotel Marvi uvrstili na listu naših ugovornih partnera u sklopu premium dodatnog zdravstvenog osiguranja. Kao i do sada, prilikom odabira ugovornih partnera, najvažnija stvar nam je bila kvaliteta izvođenja same usluge. Uz to, želja nam je bila omogućiti našim osiguranicima da na jednom mjestu mogu obaviti što veći broj pregleda i usluga. Sve te visoke kriterije Merkur osiguranja hotel Marvi je zadovoljio i zahvaljujući tome danas naši klijenti ovdje mogu obaviti preventivne sistematske preglede, iskoristiti food ili relax paket i jednu novinu koju je hotel uveo, a to je paket zdravih leđa. Sve te programe klijenti mogu koristiti uz noćenje u hotelu ili bez njega, sve zavisno o željama svakog pojedinca. Taj dio vjerojatno je posebno zanimljiv onim klijentima koji ne žive uz more, pa na ovaj način mogu vikend provesti na obali, obaviti preglede i uz to se relaksirati u prekrasnom ambijentu hotela Marvi. U Merkuru su prepoznali važnost preventive, pa koje sve zdravstvene usluge klijenti mogu koristiti u ovom opuštenom ambijentu? Ljudi su sve više svjesni kako je ta preventiva ključni dio brige o samom zdravlju. Upravo zbog toga Merkur osiguranje svojim klijentima i osiguranicima odlučio je omogućiti da sa svom zdravlju u svim segmentima svoga života brinu na najbolji mogući način i upravo zbog toga napravio je program Health for Me Premium. Koristeći taj program, klijenti mogu obavljati u hotelu preventivne sistematske preglede koji podrazumijevaju pregled liječnika specijaliste, laboratorijske pretrage, ovisno o paketu još jedan ili dva pregleda kao što su ultrazvuk abdomena, ultrazvuk štitnjače i tome slično i u konačnici završno mišljenje, analizu i sam nalaz liječnika specijaliste. Također mogu se odlučiti i za food paket koji sam spominjala. On podrazumijeva razgovor i savjetovanje sa nutricionistom nakon kojeg pojedinac dobiva personalizirani plan prehrane s kojim zapravo radi prvi korak prema svom zdravlju koristeći uravnoteženu i zdravu prehranu. I za kraj ono što sam najavila kao novinu hotela Marvi, to je paket zdravih leđa. Budući danas svi većinu svog radnog vremena provodimo za računalom, ako ne to onda nam je kralježnica u neispravnim položajima, koristeći taj program i taj paket, klijenti zapravo osvještavaju važnost samog ispravnog držanja i same brige o kralježnici, te uz to savjetovanje obavljaju i funkcionalni fizioterapijski trening sa ciljem da nauče upravo i u praksi raditi ispravne vježbe za samu kralježnicu. Program Fit for Life, osim za tijelo, brine i za klijenata. Koje su to još dodatne pogodnosti? Da, kako bi briga za pojedinca bila potpuna, naravno pažnju treba posvetiti i umu. A složit ćete se da je najbolja briga za opuštanje kad ste u prekrasnom ambijentu, baš kao što je Healthy Wellness centar hotela Marvi. Uz to, kad se opustite uz jednu od posebno odabranih masaža za opuštanje cijelog tijela, mislim da je relaksacija uma zagarantirana. Na internetskim stranicama Merkur osiguranja možete pronaći popis partnerskih wellness hotela i partnerskih fitness studija. Obaviti sistematski pregled u poliklinici ili otići za vikend na more. Meni se ne čini da je izbor pretežak. Kako klijenti reagiraju na spajanje ovih dviju opcija? Reakcije su izvrsne. Naravno, svaki odmak od svakodnevnice i odlazak na godišnji odmor, bilo kraći ili duži, ima pozitivan utjecaj i na duh i na tijelo. A kad s jedne strane iskombinirate boravak u Splitu, boravak u prekrasnoj sobi s pogledom na more i sa cijelom lepezom usluga koje su vam na raspolaganju da bi taj boravak učinile što ugodnijim, te zdravstvene preglede, odnosno bilo kakve zdravstvene usluge, onda je to jedan vrlo kvalitetno proveden odmor.
Samo ime hotela simbolizira mir i relaksaciju, a popraćeno je i sadržajnom ponudom. Ponuda Mediderma uključuje najnovije dermatološke metode, neinvazivne metode pomlađivanja lica i tijela te razne sistematske preglede. Aquamed nudi čitav niz usluga medicinskog wellnessa te fizioterapijske metode za oporavak. Kako klijenti reagiraju? Odlaze li iz hotela sa smiješkom? Odlaze sa smiješkom te se vraćaju. Samo puštajući ambijent i sve navedeno rezultiraju relaksacijom, boljom fizičkom spremom te mentalnom harmonijom i balansom, što je zbilja dobitna kombinacija. Merkurov Fit for Life program podsjeća nas da aktivna prevencija počinje prije nego nas zaboli. Ona uključuje preventivne medicinske preglede, ali i brigu o zdravom načinu života. Često se izvlačimo na nedostatak vremena, no prije je riječ o nedostatku volje. Sad kada znate da je sve to moguće obaviti u prekrasnom ambijentu hotela na moru, hoćete li i dalje odgađati brigu za vaše bolje sutra? Čisto sumnjamo.